Ne znamo koji postotak učenika upisuje srednju školu ili studij koji doista želi, no znamo da bi postotak diplomiranih sigurno bio veći kada bi srednjoškolci upisivali ono što stvarno žele. No to je ujedno i problem. Mnogi naime ne znaju što žele, niti u čemu su im najjače kompetencije. Zapad je tome davno doskočio testovima profesionalne orijentacije. Gdje smo mi zapeli? Pod utjecajem društva i okoline Alba je upisala jezičnu gimnaziju. Nakon 2 godine shvatila je da je nešto u njoj žulja. Odlučila je posegnuti za testom profesionalne orijentacije koji je potvrdio ono što je duboko u sebi znala. Njezine su najbolje kompetencije u umjetnosti, ne u jezicima niti u gimnaziji. Od kako sam došla u ovu školu, toliko je, stvari su jednostavno krenule nabolje. Unatoč tome što ljudi misle, škola je zaista divna i profesori su toliko angažirani oko što učenika, što oko onog što rade i stvarno se vidi da vole ono što rade. Djeca sa možda tih svojih 14 godina ne mogu baš točno znati što žele, jel? Ali evo, upravo iz tog razloga mislim da im profesionalna orijentacija može pomoći. Odlazak u gimnaziju, da, može biti da roditelji misle da bi odlazak u gimnaziju na neki način možda i djetetu kupio malo vremena da se dijete odluči što je to što bi htjelo raditi, a i da bi se moglo u konačnici snaći unutar toga svega što im se nudi, da bi u konačnici zapravo mogli odabrati pravi fakultet, ako žele naravno nastaviti školovanje na visokom obrazovanju. Za razliku od Albe, Katarina je znala što želi raditi, no htjela je potvrdu da je dobro odabrala i da će se odabranome pozivu posvetiti srcem. Test je pokazao da nije na pogrešnome putu. Nisam se toliko iznenadila možda po tom pitanju. Iznenadilo me da sam iznimno dobra u prodaji, što sam zanemarila, vjerujem, u jednom dijelu života, obzirom da sam jako puno putovala i bavila se zapravo radijskim poslom i snimanjem reklama. Taj dio sam nekako ostavila po strani, osjećala jesam negdje goruću vatricu kad god je prilika za negdje nešto prodati, ali nisam se nikad okušala u tako nečem, pa me iznenadilo da je i to jedan od puteva za slučaj da ovaj dio karijere propadne, znam da se bacam u prodaju. I Alba i Katarina posegnule su za Harrison Assessment testom koji koriste velike korporacije ne samo kada zapošljavaju, nego i kada traže nove lidere unutar kompanije. Nijedan odabir nije slučajan, jer test zaranja dubinski u osobine ispitanika. Točnije, mjeri ih čak 175. Mjeri ispitanikove prioritete, motivaciju, način donošenja odluka, leadership potencijal. Uspoređuje ih sa 680 karijera uz pomoć 6000 formula. Dakle, dobiju se vrlo detaljne analize koje se osobno tumače ispitaniku, obično su to učenici i studenti, i njihovim roditeljima, kako bi oni osvijestili neke stvari koje ne znaju o sebi, kako bi shvatili koje su njihove karijerne opcije i kako bi vidjeli koji je prostor za razvoj njihove karijere. Imamo li takvo što na razini države? Ministarstvo obrazovanja kaže da nemamo i upućuje na Zavod za zapošljavanje, koji usmjerava ne samo nezaposlene, nego i učenike. U zavodu među ostalim kažu: najvažnije aktivnosti usmjeravanja odnose se na profesionalno informiranje i savjetovanje, koje može biti neposredno u kontaktu sa savjetnikom. Iako su testovi važni elementi procjene učenika, važno je napomenuti da je vrlo značajan izvor informacija o učeniku procjena osoba koje najbolje poznaju dijete. Jedan je od važnih postupaka u okviru procesa profesionalnog usmjeravanja i procjena kompetencija i sposobnosti, interesa, postignuća te ograničenja i drugih elemenata važnih za odabir karijere. Dubinskih testova koji bi otkrili cjelovit psihološki profil osobe sa svim razvijenim osobinama i onima koje tek treba razviti na razini ministarstva očito nema. Karijerni centri i Harrison Assessment nam pomaže da idemo korak dalje, da razmišljamo o tome što ćemo jednog dana raditi. Da li smo dobri u tome? Da li 75% zadataka u našem radnom danu su zadaci koji nas privlače, u kojima mi uživamo, koje radimo s lakoćem, koji nas interesiraju, u kojima se želimo usavršavati? Jer ako jesu, mi ćemo radni dan završiti puni energije, veseli i krenuti dalje. Stoga je dobro provjeriti koje su naše najjače kvalitete, koje tek trebamo razviti, imamo li odlike lidera, jesmo li dobri organizatori ili inovatori, kako donosimo odluke, razmišljamo li strateški, znamo li delegirati poslove, kakva nam je komunikacija, što nas motivira. Rezultati testa stoga nisu primjenjivi samo u karijeri, nego u svim aspektima života. Zbog sigurnosti, zadovoljstva i u konačnici sreće u životu. Jer ukoliko se odaberu za život nešto za što su možda zagrizli u nekom trenutku, a nije nužno za njih, jer svi mi znamo biti ishitreni sa svojim odlukama, bilo bi dobro da imaju još jednu potvrdu. Ako ne uspijem se upisati tu na akademiju, na kiparstvo, plan je zapravo ići studirati vani. Htjela bih, ako je moguće, upisati bachelor degree
u nakitu, u tehnologiji i biznisu, tako da bi zapravo to nekako se čini kao najbolja opcija, recimo. Zapnemo li u pogrešnoj karijeri, to se neće odraziti samo na manjak osobne motivacije i sreće. Dugoročno će to utjecati i na uspješnost tvrtke u kojoj smo zaposleni, a posredno poput bumeranga opet na našu karijeru, dakle i na visinu primanja.